Lijep pozdrav, dragi učenici. Na današnjim satima hrvatskog jezika govorit ćemo o predrealizmu i realizmu u hrvatskoj književnosti. Inače, za predrealizam je još uvriježeni naziv protorealizam ili šenojino doba. Vidjet ćemo zašto. Govorit ćemo također o predstavniku, jako važnom predstavniku realizma u hrvatskoj književnosti Vijence Slavu Novaku i interpretirat ćemo ulomke iz romana Posljednji Stipančić. Kako se gradivo veže za razlikovne sadržaje prvoga razreda, najprije bih vas zamolila da pristupite poveznici koju vidite na slajdu i da u svoje bilježnice napišete najvažnije elemente o životu i radu Vjenceslava Novaka. I naravno kasnije ćete nakon toga provjeriti svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Dakle, Vjenceslav Novak rođen je 1859. godine, a umire 1905. On je naime bio senski književnik i nastavnik glazbe. Nakon školovanja u Senju, Gospiću i Zagrebu, kao i Pragu, vratio se u Zagreb i tamo bio sve do svoje smrti. Što se njegovo književnog rada tiče, on je pisao crtice, novele, pripovjetke i romane. Vidjet ćemo kasnije koji su to. I ono što je isto tako važno, on se zanima za hrvatskoga čovjeka koji se nalazi u konkretnom povijesnom i društvenom trenutku. Ono što on u svojim dijelima prikazuje to je analiza društva i kritika socijalnih problema koji se javljaju u njegovo vrijeme i od svih naših realista dao je zapravo najširi zahvat u građu pokazujući u dijelima smisao za društvenu analizu i socijalnu kritiku. On se naime, u svojim dijelima predstavlja kao društveni analitičar, moralist, ali i psiholog, tako da on je, on je, on je doprinio pridonio našim, našoj književnosti time što je jako dobro ocrtao likove, pogotovo ćete to vidjeti u likovima iz romana Posljednji Stipančić. Također, ono što je za njega bitno reći, to je da je prvi od naših književnika koji je uveo temu malograđanštine i taj njegov roman, Posljednji Stipančići, koji sam malo prije spomenula, smatra se najboljim hrvatskim realističnim romanom 19. stoljeća. I recimo još su neki od, neka od njegovih poznatih dijela, osim romana Posljednji Stipančić, tu još i Tito Dorčić. To je roman koji ima najviše naturalističkih elemenata, te pripovjetke nezasitnosti bijeda, u glib iz velegradskog podzemlja. Naime, prije nego što krenemo na samo dijelo Posljednji Stipančići, htjela bih vas najprije uvesti u općenito povijesno razdoblje koje je prethodilo realizmu i navesti koja su njegova obilježja kao i glavni predstavnik kojeg sam također malo prije spomenula. A također prije nego što uopće krenemo na analizu zadanih ulomaka voljela bih vas uvesti također i u samo razdoblje hrvatskog realizma. Dakle, navesti ćemo bitna obilježja, povijesni kontekst, ali i predstavnike koji su za to vrijeme jako uvelike značajni. Razdoblje predrealizma, odnosno protorealizma, javlja se 1860. godine, a traje sve do 1881. Razdoblje je to u kojem se javljaju elementi romantikarskog i realističkog stila, a 1860. je ukinut baho absolutizam. To se naime javlja autost. Šenoa, kojeg sam malo prije spomenula i on je najznačajniji književnik cijeloga razdoblja i upravo se zbog toga razdoblje još naziva i Šenoinim dobom. Šenoa je 1865. godine objavio književno-teorijski članak Naša književnost i u njemu je iznio svoj literarni program. 1881. godine bilježi se kraj protorealizma zato što je u to vrijeme, dakle te godine je umro Šeno. I u ovome se razdoblju koje je dakle, prethodilo razdoblju realizma afirmirao roman u cjelokupnoj hrvatskoj književnosti. Evo nekoliko pojedinosti o Šenojinu životu i radu. Dakle, rođenje 1838. umire 1881. Dakle, godina koja je zapravo obilježila i kraj protorealizma. U njegovim se dijelima nalazi prosvjetiteljska koncepcija književnosti i nju preuzima od Iliraca. I vodi se narodnjačkim geslom prosvjetom k' Slobodi. Također on nastoji stvoriti dijela kojima želi pridobiti čitateljsku publiku, te joj kasnije ponuditi zahtjevnije teme. Dakle, to je bio način Šenojina, šenojina književnog rada. Najprije je želio dakle, kroz dijela koja su puno jednostavnije, puno lakše, shvatljivija, namamiti pod navodnicima čitateljsku publiku, kako bi im kasnije dao određena dijela koja zahtijevaju više pažnje i veću dakle, posvećenost. Njegova su dijela Zlatarovo zlato, Čuvajce senske ruke, Seljačka buna, Diogenes i kletva, koja imaju povisnu tematiku, a socijalnom tematikom bave se dijela Mladi gospodin, Vladimir, Prosjak Luka, Branka i Prijan Lovro. Što se razdoblja hrvatskog realizma tiče, ono, ono nastaje, dakle, potpunim završetkom protorealizma koje je bilo uvod u kasniji realizam. Dakle, 1881. godina je završetak protorealizma i početak dakle, hrvatskog realizma. Pritom se javlja novi naraštaj pisaca, a svoju su zapravo književnu koncepciju izgradili na temelju elemenata koje su, koje su naslijedili od Šenoje inače oni su nastavili književne procese koji su se započeli dakle obrađivati u predrealizmu ti su realistički književnici uglavnom pravaši dakle pravaški su orijentirani i kao takvi kritički se odnose prema cjelokupnoj društvenoj stvarnosti specifičnosti koje se javljaju u razdoblju hrvatskog realizma su, su postojanje različitih stilskih obilježja dakle u hrvatskom realizmu imamo elemente i romantizma i realizma i naturalizma a u posljednjem desetljeću javlja se također i element, javljaju se također i elementi modernizma što se tiče tematike hrvatskog realizma, imamo razvoj nekoliko tema koje su književnici obradili u svojim dijelima. Ono što je osobito bilo popularno, to je školovanje nadarene seoske djece u gradu i njihova tragična sudbina. Temu je naime uveo Šenoa u Lovri, kojega smo također čitali za lektiru. A kasnije, znači u razdoblju realizma, vidjet ćemo to nastavio Ante Kovačić, recimo u romanu u registraturi ti se elementi protežu također i u posljednjim stipančićima iako je tu nije baš toliko tragična sudbina lika koliko cjelokupna obitelji i tako dalje znači to ćemo vidjeti malo kasnije Također, tema je još prisutna suprotnost selo grad, dakle, selo, provincija u odnosu na grad koji je leglo svega, znači nemogućega nemorala, tako dakle, da tu se suprotstavljaju dakle, to selo kao provincija i grad kao mjesto gdje je vlada nemora. Također, tu imamo prisutnost sloma tradicionalnih moralnih vrijednosti zbog pojave novih društvenih odnosa. Također imamo propadanje plemstva, što ćemo vidjeti posebno na posljednjim Stipančićima. I imamo razvoj nacionalnog pitanja, Dakle, vidjet ćemo da u kojim se dijelima odnosi domaće stanovništvo nasuprot strancima. Dakle, vidjet ćemo kako se to domaće stanovništvo, kako ulazi u odnos sa strancima i kako se oni slažu, odnosno ne slažu. I sada dolazimo do predstavnika hrvatskog realizma. Najznačajniji predstavnik koji jedno se nalazi i na fotografiji na slajdu. To je dakle Silvije Strahimir Krančević. On se inače u svojim dakle, poetskim djelima bavi velikim temama, dakle čovjekom, bogom, domoljubljem i pjesnika doživljava kao tragičnog vizionara i proroka. Njegove su pjesničke zbirke Bugarkinje izabrane pjesme i trzaji i antologijske pjesme Mojsije, Gospodskom Kastoru, Eli Eli, Lama dakle Bože Bože zašto si me ostavio i pjesma Moj dom. Potom Ante Kovačić, on je bio najpoznatiji prema romanu u registraturi. Tu vidimo razvoj sudbinu nadarenog seoskog dječaka Evice Kičmanovića, koji je dakle, došao iz sela dakle, provincije u grad na školovanje i tu pratimo tu njegovu tragičnu sudbinu on je osobito prikazivao odnos selo grad dakle oni se nalaze u neprestanome sukobu i sam se kovačić dosta kritički odnosi prema tome odnosu donosi također i raslojavanje patrijarhalnog hrvatskog sela i grad prikazuje kao leglo nemorala neka od njegovih dijela su još i baruničina ljubav fiškal i međužabari potom josip kozarac on želi djelovati prosvjetiteljski, biti kako on kaže društveni liječnik i moralist i nastoji ukazati na društvene procese koji utječu na moral slavonskog sela. Njegova su poznata djela Noveletena, Biserkata i oprava i roman Mrtvi kapital. Potom Ksaver Šandor đalski inače pseudonim književnika pravoga imena Ljubomil Tito Josip Pranjo Babić. Naime, bio je vezan za zabog i zbog toga se svake godine u desetom mjesecu, dakle u mjesecu listopadu, dodjeljuje nagradak Savršan Dorđalski. Nju su dobili brojni već hrvatski književnici. Najprije se dodjeljivala onima koji nisu bili afirmirani, međutim kasnije se, naravno, nagrada je bila dodjeljena i dodjeljuje se, naravno, i afirmiranim književnicima. I naime, za nju, se, za nju se vežu, odnosno njezini su dobitnici recimo Jurica Pavičić, Kristijan Novak, Goran Tribuson, Miljenko Jergović, Julijana Matanović i tako dalje i tako dalje. Dakle, brojni su već hrvatski književnici bili dobitnici njegove nagrade. Što se njega tiče, on je predstavnik poetskog realizma. Realističku temu propadanja slavonskog plemstva obradio je na vrlo sentimentalni način. On u svojoj temi donosi svijet kojem je zapravo i sam pripadao. A zbirka novela pod starim krovovima sadrži pripovjedača koji nas uvodi u okvir zbivanja, odnosno on je zapravo taj okvir zbivanja u noveli. Dakle, pripovjedač je potaknut neumjesnom reakcijom mladih ljudi zbog izgleda trojice zastupnika, to je pripadnika starih plemenitaških obitelji, te on na taj način potaknut time poziva u svoj dom najbučnije mladiće i priča im o prošlom vremenu kojemu ti starci pripadaju. Recimo još su neka dijela Ksavera Šandora Đalskog osim zbirke novela pod starim krovovima, još i U noći Janku Borislavić na rođenoj grudi, dakle romani s društvenom tematikom, potom Osvit i za materinsku riječ koji je povijesni roman. I dolazimo do dijela posljednji Stipančić i Vjence Slava Novaka. Pa prije, prije nego li krenemo na samo interpretaciju ulomaka, zamolila bih vas da kratko u svoje bilježnice odgovorite na ovih nekoliko pitanja. Dakle, najprije, kakve bi po vašem mišljenju trebali biti odnosi unutar četvero člane obitelji koju čine majka, otac, sin i kći? Također, smatrate li da je vaš prikaz obitelji tipičan za suvremeno društvo? I na kraju opišite značenje izraza patrijarhalni odgoj. Navedite jednu situaciju u kojoj ćete pokazati položaj žene u takvoj obitelji. Uzmite si nekoliko minuta vremena i kratko odgovorite u svoje bilježnice na ova postavljena pitanja. Kada odgovorite na prethodna pitanja, molim vas da pročitate sljedeći ulomak i uočite kako su pisani likovi valpurge i lucije. Dakle, također si uzmite nekoliko minuta vremena, pročitajte taj ulomak i uočite opis tih likova. Sada kada ste uočili prikaz ženskih likova na samome početku romana Posljednji Stipančići, možete si u bilježnice kratko zapisati taj njihov opis i potom usporediti svoje odgovore s ovima koje ćete vidjeti na slajdu. Dakle, Valpurga prikazana je kao suhonjava, sitna, sta žena od 46 godina. Dakle, prikazana je još kao udovica Ante Stipanšića, ima brižan pogled, tamne i upale oči koje odaju patnju, te naborano i prerano postaralo lice. Lucija je pak djevojka od 22 godine, Valpurgina kći, ima dakle bijeli, fini, gotovo prozirni ten, ima slabašno lice, ima jasno ocrtane obrve, bujnu tamnu kosu, kako kaže Novak, fino sadjelani nos, crvene usnice, tana pas visokog struka i jedva zamijetljive djevičanske grudi. Zatim pročitajte tekst u postavljenom PDF dokumentu na našoj zajedničkoj grupi na Jameru, dakle od 68. do 69. stranice, pa odgovorite na sljedeća pitanja. Najprije usporedite odnos prema Luci s odnosom prema Juriju. Izvojite iz ulomka dijelove u kojima progovara kritički odnos prema patrijarhalnom odgoju. I napišite, smatrate li da je današnje društvo u potpunosti nadraslo patrijarhalne društvene odnose? Znači tu stavljate svoj, svoje viđenje današnjega društva, a prethodna dva pitanja odnose se na interpretaciju ulomaka. I potom ćete usporediti naravno svoje odgovore koje ćete vidjeti dalje na slajdu. Čitajući prethodni ulomak mogli ste zapaziti o, pored ostalih likova i lik Ante Stipančića. On je naime prikazan kao dominantan suprug i otac, e, njemu se Valpurga pokorava. E, usmjeren je na Jurjev odgoj jer je Juraj muški potoma koji će nastaviti obiteljsku lozu, a Luciju potpuno e, zanemaruje jer je žena. I po njemu e, žena treba biti supruga i majka koja e, mora biti pokorna svojemu suprugu. Strog je prema Juriju, a Luci dopušta samo učenje stranog jezika i čitanje pravih knjiga, a ne novela i romana. I zbog toga mu se Lucija kasnije suprotstavlja. Kritički odnos prema patrijarhalnom odnosu koji se može iščitati iz prethodnih ulomaka sadržan je u ovom dijelu citata. Dakle, domaći život u Stipančićevoj kući bio je uređen, što se ticalo prava i dužnosti muškaraca i ženskih, na način orijentalaca. Valpurga i Lucija osjećale su se naspram Veroniki i drugoj mlađoj služavki u toliko odličnijem položaju što su sa Stipančićem i Jurijem sjedile kod istoga stola. Bilo je to po duhu onoga doba, a lako će biti da je na takvu podređenost žene djelovao i doticaj naših ljudi s Turcima kroz duga vremena. Možda ste uočili i koji drugi kritički odnos prema patrijarhalnom odnosu, a ako jeste, kratko označite taj dio teksta i dio prepišite u svoju bilježnicu. Što se tiče kompozicije romana, riječ je o uokvirenoj kompoziciji, kako smo između ostaloga imali, sjetit ćete se, i u dijelu Prijan Lovro, Augusta Šenoj. Prvenstveno je tu prikazana sadašnjost 1834. godina. Tu na početku prikazuje se, kao što ste mogli vidjeti, detaljan opis majke Valpurge i kćeri Lucije, te siromaštvo, te siromaštvo o kojem žive. I dakle navedena je zima 1834. godine. Lucija već dvije godine ne izlazi iz kuće zbog bolesti, a jedina su joj je veze sa svijetom služavka Gertruda i pisma koja dobiva. Ona misli da su ta pisma od zaručnika Alfreda. Međutim, Lucijina majka skriva tajnu. Pisma nije pisao Alfred, već zaljubljeni mladić Martin Tintor. Lucina je majka Valpurga, inače zabrinuta za Lucino zdravlje, pa je zbog toga molila Martina Tintora da joj on takva pisma šalje. Iako već dugo prima pisma, a Alfred nikako ne dolazi, Lucija naravno počinje sumnjati. I kad je pala jednom noć, dok je slušala kako puše jaka bura, Valpurga se prisjeća svoje prošlosti i potom imamo to vraćanje u prošlost. Pripovjeda se naime u roditelji Mante Stipančića, njegovu školovanju, kasnijem životu i ženitbi s Valpurgom, a središnji je dio romana posveđen prikazu obiteljskih odnosa, dakle prikazan je taj izrazito patrijarhalni odnos u obitelji u čijoj su pozadini društvena zbivanja u senju, a nakon Antine smrti i Jurjeva posjeta majci i sestri uvodi se nova tema. Dakle, kratkotrajna ljubavna epizoda koja će Luci promijeniti život i dovesti do njezina tragična kraja. Potom, nakon jedne velike retrospekcije ponovno se vraćamo u sadašnjost između 1834. i 1836. godine. Dakle, kasnije Lucija saznaje tu prijevaru s pismima i ubrzo nakon toga umire. U posljednjem se poglavlju pripovijeda o kraju jednog doba, dakle o kraju plemstva i o načinu života plemičkih žena. Dakle, one su živjele skromno, na rubu gladi, ali su zadržale obiteljski ponos. Valpurga je umrla dvije godine nakon Lucije, njihovu je kuću kupio postolar Gašpar a Juraj je nakon uzimanja majčina novca promijenio ime. Dakle, on je došao njima u posjet sa svojim prijateljem i iskamčio je od majke doslovce posljednji novac koji je, koji je imala. I nakon toga je promijenio svoje ime u Đerđ i to je zapravo simbolično brisanje Stipančićeva imena. Roman završava nadom kako dolazi bolje vrijeme, dakle senska djeca pjevaju Gajevu budnicu još Hrvatska ni propala. Što se likova tiče, tu je prisutna socijalno-psihološka karakterizacija likova. Dakle, likove promatramo u odnosu na to kako se ponašaju u društvu koje ih okružuje i naravno prema društvu koje ih okružuje. I svaki je lik povezan sa svojim karakterom i dakle, sa društvenom skupinom u kojoj jest jedni su likovi pak statični a jedni dinamični dakle jedni se ne mijenjaju tijekom radnje a drugi da ova, ova manja mapa koja prikazuje zanemarenog čij autoritativnog oca pokornu majku i sina koji ne ispunjava očekivanja obitelji preuzeto je iz pdf dokumenta razlikovnih sadržaja Što se tiče ženskih likova u romanu, o kojima smo malo prije također govorili, tu je dakle Valpurga koja je prihvatila antin odnos prema sebi i djeci kao nešto posve normalno. Vrlo se mlada udala, nije ništa znala o svijetu, a Anti se divila kao čovjeku koji je mnogo vidio i koji mnogo zna. Dakle, ovo je citat koji govori o tome kako je dakle, Valpurga postala slobodna robkinja svojega supruga što se Lucije lika tiče, ona je najprodubljeniji i najsloženiji ženski lik u hrvatskoj književnosti 19. stoljeća i suprotstavljajući se svojem ocu, zapravo se suprotstavlja nepravednom društvu u kojem se nalazi. U romanu pratimo njezin život od rođenja do prerane smrti i za razliku od svoje majke ona se ipak pobunila naspram svoga oca. Međutim, kasnije se zbog toga pokajala dok je on bio bolestan. Ono što je za nju karakteristično to je da ona nije poznavala svijet i zato je stvorila idealiziranu sliku Alfredu koji je došao bio sa Jurijem u senj kako bi Juraj iskamčio novac od svoje majke. Dakle, tako se Lucija zaljubljuje u Alfreda i zapravo ga kasnije više nikako nije vidjela. Ona je taj svoj položaj u obitelji doživljavala kao zatvor i u Alfredu je vidjela nekoga tko će je iz toga izbaviti. Međutim, na kraju je ona, saznavši prijevaru s pismima, odustala od života i dakle, sladana je iščekivanjem, sladana je bolešću i dakle, potpuno se tome dakle, predala. Što se tematike književnog dijela tiče, tu nalazimo skup tema koji se pojavljuju. Prije svega, imamo društvenu tematiku jer se prikazuju društveni i obiteljski odnosi, zatim psihološku tematiku. Tu su likovi koji su dopunjeni individualnim osobinama. Imamo također povijesnu tematiku, dakle senju u prvoj polovici 19. stoljeća. Tu vidimo političke prilike, odnos domaće stanovništvo stranci, odjeci i tako itd. Središnja tema oko koje se sve vrti to su patrijarhalni odnosi unutar obitelji, što možemo vidjeti i u navedenome citatu. Kako bismo napravili sintezu ovog dijela gradiva, dakle posljednjih Stipančića vijece Slava Novaka, na temelju pročitanih ulomaka i obilježja romana napravite mapu karaktera. Dakle, prikažite glavne likove i njihove međusobne odnose. Neka vam za pomoć posluži mapa likova iz PDF dokumenta i od te mape možete krenuti kako bi vam bilo lakše u nastajanju te mape karaktera i u potpunjavanju iste te mape povežite u svaki glavni lik jedan ili dva sporedna lika koje smatrate važnim za prikaz njegova karaktera i potom pošaljite svoju mapu karaktera u privatnim porukama. Dragi učenici, zahvaljujem vam na pozornosti. Vidimo se u nekoj drugoj video lekciji i do tada šaljem vam lijep pozdrav.